Hvala vam lijepo gospodine predsjedniče, gospodine povjereniče. Zahvaljujem vam što ste pokazali interes za ovu temu i što evo već po treći puta raspravljamo o šumarstvu na ovom odboru. Smatram da je to izuzetno važno. Svjesni smo naravno europskih potencijala u šumarstvu, posebno potencijala pojedinih država članica koje su svoje šumsko bogatstvo sačuvale, koje ga odgovorno koriste i obnavljaju. Pred nama je paket zakonodavstva iz energetike, u izradi je paket o kružnom gospodarstvu, te klimatsko-energetski paket koji se odnosi na uporabu zemljišta i šumarstvo. Stječe se dojam kao da se na iste polazne pozicije stavlja sve države članice, bez obzira da li one imaju 60% površina pod šumama ili 11%. Dobro i održivo gospodarenje šumama treba se uzeti u obzir, jer se u suprotnom države članice koje imaju potencijal za razvoj tog sektora ne podupire u njihovom razvoju i većem korištenju šumskih površina. Hrvatska ima poseban način gospodarenja šumama koji je vjerojatno svojstven i drugim podunavskim zemljama. Mi imamo kvalitetnu sirovinu i stabla stara i po 120 godina. Stavljanjem svih država članica pod znak jednakosti, posebitosti pojedinih evropskih zemalja i regija, kao i njihovo održivo gospodarenje šumama, ne dolazi do izražaja. Naše šumske površine se ne sijeku do posljednjeg stabla, već se posječeno stablo zamjenjuje novim. Na taj se način upravo čuvaju i ekološke funkcije šuma. Zanima me na koji način planirate u novom EU zakonodavstvu koje je upravo u procesu donošenja riješiti ta pitanja. Hvala lijepo.